Znam. Moram još popričati sa roletom, te neke stvari tako. Od sestre Maje iz Umali u Čerpa u bolnici,
Ona ima jednu roditeljsku pepicu, pa bi ja vas zamolila da se složimo zajedno u ovom roditeljsku, da se potpuno slavi da dođe to iscijeljenje. Gospodine, što svoju vjeru, svoju vjeru.
Thank you.
imaš. Haleluja, Bože, hvala ti Bože, šikira vas, siđe te sve. Ora da siđe te sve. Ora da Bože, Bože, šikira vas. Amen. Amen. Bog je dobar, Bog je veliki.
tome samo stišete. I pogasite ovo ostalo. Da bi zamolio Lovis, ako mi možeš staviti proklamaciju. Aleluja. Sada je vrijeme davanja. Amen. I kada dajem, onda i primam. Riječ Bože nas uči u tome. Kaže da je blagoslovljenije davati nego primati. E pa sad ćemo mi davati, bit ćemo blagoslovljeni. Amen. Ok, sad možemo zajedno svi ponoviti ovo. Nekada, znate, ja znam da je običajeno u našim tipovima crkava uzimati riječ za dobrovoljni prilog, ali mislim si, znate, koliko smo puta slušali različite stihove za dobrovoljni prilog. Vrijeme je da počnemo govoriti. Haleluja, Isus kaže ono što vemo, to će biti. Haleluja, možda nekome od nas, znate, fali ovoga vjere za davanje. Možda nekom samo ovoga fali ono otvorenosti za davanje. I onda kad počnemo govoriti, to će nam i biti. Amen? Možemo zajedno reći, Isuse, ti si rekao. Isuse, ti si rekao. Dajte pa će vam se davati. Dajte pa će vam se davati. Dobra zbijena stresena. Dobra zbijena stresena. I preobilna mjera. I preobilna mjera. I skrenut će vam se u kut. I skrenut će vam se u kut. Jer će vam se mjeriti. Jer će vam se mjeriti. Mjerom kojom budete mjerili. Mjerom kojom budete mjerili. Ja da idemo dalje. Ja dajem u vjeri. Ja dajem u vjeri. I znam da je vjera sredstvo pobjede. I znam da je vjera sredstvo pobjede. Ja dajem radosno. Ja dajem radosno. Jer je radost Gospodnja. Jer je radost Gospodnja. Moja snaga. Moja snaga. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ovo je slabo, ha, ha. U Isusovo ime. U Isusovo ime. Amen. Amen. Da dajmo Bogu slavu i onda dajmo haleluja, radosno srce. Amen. Neka počelica krene. Amen. Slava Bogu. Haleluja. Ok, ja se nadam da ste spremni danas primiti riječ. Haleluja, da ste spremni danas primiti ono što Bog ima za vas danas. Haleluja, košarica prolazi. Ajde još to malo slišati, još me zeru jer sam dosta tu barem u monitoru, ne znam kako na van, ali me dosta ima. Još malo, jedan, dva. Ok, odlično. Amanta. Slava Bogu. Gledajte, često sam sreo kršćane koji imaju jedan veliki problem. A taj je problem da ne znaju zaustaviti svoje usta. Jel ima neko među nama nekog iz toga? Znate, stvar jeste u tome da Bog nas jako, jako, jako uči. Upravo o tim stvarima. Znate, ti možeš komunicirati stvari na mnogo načina. Ti tvoje riječi Bog daju, tvoje riječi ruše, tvoje riječi izgrađuju, tvoje riječi, haleluja, donose blagoslov. Haleluja, ovisno je šta govoriš. Bog je, kaže riječ Božja, stvorio svijet tako što je šta? Rekao. Amen. Ne znate Bibliju. Bog je stvorio svijet tako što je šta? Rekao je. Rekao je, neka bude. I onda je svijet stvoren. Amen. Stvorio je svjetlost i tako dalje i tako dalje. I današnja tema ove propovjedi je ovako, riječi, crtica, cigle koje grade ili ruše. Aleluja. I Isus kaže u Mateju 12.37, kaže, tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Ja ću ponoviti ove stihove iz Mateja 12.37. Tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. I ovo su Isusove riječi. Ovo nisam ja rekao. Ovo nije rekao niti jedan čovjek, ovo je rekao Bog sam. Razmislimo malo o tim riječima. Isus nam nešto želi poručiti ovom izjavom. Želi reći da su riječi ili tvoj govor je veoma bitan. Riječi nas stvaraju ili nas lome. Riječi nas mogu iscijeliti ili nas učiniti bolesnima. Riječi koje izgovaramo mogu nas uništiti ili nas na drugu stranu mogu ispuniti životom, zdravljem i srećom. Riječi koje smo jučer izgovorili učinili su nam život onakvim kakvim ga danas vidimo. Haleluja! Ponovit ću ovu izjavu. Riječi koje smo izgovorili jučer učinile su nam život onakvim kakvim ga danas vidimo. Što si govorio u protekloj sezoni? O svojem životu, o svojem partneru, o svojim financijama, o tri točkice. I okreni se malo i vidjet ćeš
da je rezultat tvog govora u stvari rezultat, haleluja, onoga što vidiš danas. Ono što imaš, što si govorio, to danas vidiš. Isus kaže u Marku 11.23, zaista kažem, ako tko rekne ovoj gori, digni se i baci u more, i ne posumnja u srcu svome, nego uzvjeruje da će se dogoditi ono što veli ili ono što je rekao, to će mu i biti. Ili engleski prijevod King James kaže na ovaj način, biti će mu ono što kaže. I u originalnom grčkom tekstu Isus govori o izgovaranju riječi tri puta u ovom stihu. On kaže, ko rekne ovoj gori, ono što veli, bit će mu što kaže. Aleluja. I ono što jeste, ja te pitam, ti imaš nešto za reći? Svako od nas ima nešto za reći. Ima nešto za reći svom prijatelju, partneru, Bogu, životu. Imaš nešto za reći. Isus ti kaže, ono što kažeš, to će ti i biti, ili bit će mu ono što kaže. Vidite, mi možemo reći, a ma da, ja ne vjerujem u to. Gledajte, ako je to Isus tvrdio, onda je to tako. Ako ti svoje ženi kažeš da je glupa, najvjerojatnije će imati glupu ženu. Ako ti svoje ženi kažeš da je ljena, najvjerojatnije će ona postati ljena. Ako ti svom mužu kažeš da je grubija, naravno, najvjerojatnije će takav i postati. On nije reakcija. On nije, tvoj jezik nije reakcija, nego uzrok. Mi često kažemo, pa ja moram reći zato što je to tako, aj, ej, polako. Isus kaže da tvoje riječi mogu uzrokovati određene stvari i procese. Takve procese, toliko snažne, da on to kaže da su toliko moćne da mogu dignuti planinu i baciti u more. Jeste kad čuli da je neko dignuo planinu i baciti u more? Ja nisam, osim vulkana, niko to nije napravio. Ali očito tvoje riječi imaju toliku životnu snagu. I vidite, Isus kada govori tri puta, on ne govori svaki puta sa istim pojmom. On prvi puta kaže zapovjedi. Svatko tko kaže zapovjedi ovoj gori, digni se i ne posudne u srcu svome, nego usvjeruje ono što je rekao, bit će mu na temelju onoga što je govorio. To je način na koji je Isus govorio ove stihove svojim učenicima. Dalje, ono što jeste, ti nisi običan grešnik koji pokušava ući u raj. Tvoje riječi imaju snagu, ti si Božje dijete na temelju Svetog pisma. Ti si izgovorio i vjerovao. I na temelju toga si spašen. Gledaj, veliki autoritet je u tvojom životu. I neki ne razumiju da kršćani, djeca Božja, mogu učiniti veliku, veliku štetu. I mogu učiniti mnogo blagoslova. Ovisno je onome što govorimo. Zbog autoriteta koje imamo kao djeca Božja, kad počnemo govoriti negativne stvari, znate što će se dogoditi? Zbog autoriteta, sam rekao, te stvari počet će dolaziti u život. Možda ne odmah idući puta, ali nakon određenog vremena te stvari će početi dolaziti u život, svoje obitelji, u život, ne znam, tvojih financija itd. itd. Haleluja! Kada si postao Božje dijete? Riječ Božja kaže kada si uzvjerovao i kada si ispovjedio i rekao. Vidiš, ako je ona situacija da je spasenje došlo u tvoj život na temelju ispovjedanja tvoje vjere, tada i sve ostale stvari dolaze u tvoj život. Biblija govori da je spasenje, haleluja, da vjeru postižemo pravednost, a priznanjem usta šta? Spasenje, priznanje usta jeste govor. Vjeroispovjedanje, to jest ispovjedanje, govor onoga što vjerujem. Haleluja. I Bog nam je u spasenju, to smo učili, dao sve. Haleluja, tako jeste došlo sve u tvoj život. Isus nam nije rekao da govorimo o planini koja predstavlja situaciju u kojoj se nalaziš i izgleda kao da će te nadvladati. Isus je rekao, govori planini. Govori planini. Znate, ima jedna izreka koja kaže, nemoj govoriti Bogu koliko je velika tvoja planina, nego govori planini koliko je velik Bog, tvoj Bog. To je krivo. Ti moraš govoriti planini ono što želiš. Planina jako dobro zna da je Bog velik. Ali ti moraš govoriti planini. Makni se. U Isusovo ime. Makni se. Nemoj ti planini govoriti o Bogu. Bog ti je rekao, govorio da se makne. Čujte me, morate razumjeti da ti si pozvan govoriti planini. Isus kaže, ako tko rekne ovoj gori,
On nije rekao ako govori o ovoj gori, on je rekao usporedi Boga s ovom gorom. Ne, ne, on je rekao ako ko rekne ovoj gori, digni se i baci u more. I ne posumnja u srcu svome, nego uzvjeruje da će se dogoditi ono što je rekao, bit će mu kao što je rekao. Aleluja. To riječ Božja kaže. Znaš, i ti imaš snagu i autoritet posebno za svoj život i život svojih ukućana i bližnjih. Ti možeš... Nije problem, neka samo uzme. Ti možeš na temelju vjere izgovarati riječi osnaženja, ohrabrenja, blagoslova u svojoj obitelji, promijeniti tok svoga raka. Ti možeš promijeniti tok svoje financijske situacije. Ti možeš promijeniti tok na način na koji tvoja djeca žive. Amen. Na temelju riječi. E, Isus ti je rekao, ti imaš snagu i autoritet. Haleluja. Nažalost, danas mnogi vjernici čine suprotno. Potvrđuju ono što đavo radi. Moja žena nikad ništa nije napravila. Moj muž je ovakav i onakav. Moje djete ovako i onako. Pa potvrđujemo samo ono što đavo napravio. Isus te nije pozvao da potvrđuješ ono što je vrag napravio, čak ni da to konstatiraš. Isus ti je rekao, govori ono što želiš vidjeti i bit će ti. To je rekao Isus. Isus ti je rekao, govori o svojem mužu, o svojoj ženi, govori o vladi, govori o ovome, govori o državi, govori o ovome na negativan način. On je rekao, reci planini, digni se! Baci u more, i ako nemaš sumnje u svom srcu, ono što si rekao, to će ti i biti. Amen. Amen. To je princip vjere. To nije ništa drugo, nego princip vjere. Neki ljudi ne vjeruju u princip vjere. Haleluja. Ali ja ti kažem, ako imaš Duha Svetoga, u 1. Korinčanima 4.13, Bog kaže, stari apostol Pavel kaže tebi i meni, a Bog kroz apostola Pavel. 1. Korinčanima 4.13. 2. Korinčanima 4.13. Ja se ispričam. Kako je pisan, kako imamo isti duh vjere o kojem je pisano. Hej, slušajte sad ovo. Ovo nije fake poruka Kenneth Hagina iz 1941. Ovo je poruka o kojoj Bog govori tisućama godina prije nego što je Kenneth Hagin i pokret vjere u sredini 20. stoljeća se ponovno podigao. Bog kaže, o tom duhu je pisano. O tom duhu, gdje je pisano? U Bibliji. Ovo je stih psalma. Pisano je mnogo, mnogo godina prije. I onda kaže ovo, vjerovah, zato govorih. Šta duh vjere čini? Govori. Ako imaš vjeru, ti ne šutiš. Ako imaš vjeru, ti govoriš. Ako je duh vjere u tebi, ti govoriš i ti možeš vidjeti ljude koji imaju duh vjere na sebi. Možeš vidjeti ljude koji imaju duh nevjere na sebi. Kako? Po njihovom govoru. Čovjek može 35 godina biti kršćanin i još uvijek operirati u mnogim područjima u duhu nevjere. Možda imaš vjeru za spasenje, ali za niš drugo nemaš vjeru. Zašto? Kako ti to znaš, pastore? Jel govoriš na krivi način? Pavao kaže, apostol Pavao kaže, da duh vjere govori ono što Bog govori. I onda ide dalje, u 16. poglavlju. Pardon, 16. stih, isto pogledaj, 16. stih, kaže, zato ne malaksavamo. Ko ne malaksava? Onaj koji ima duh vjere. Hele, ono što se događa, događa se da te vjera snaži, da te vjera podiže, da te vjera izdiže iznad okolnosti u kojima živiš. I kaže, ti ne malaksavaš ako imaš duh vjere koji govori. Koji govori? Šta to znači? To znači da ću početi govoriti u negativne situacije. To znači da ću početi govoriti u okolnosti ono što Bog kaže o okolnostima. Odbijam govoriti negativno. Odbijam jer to nije duh vjere. Ja želim operirati u duhu vjere. Zašto? Jer neću malaksati. Ko se osjeća umoran? Ako se osjećaš umornim, počni ispovijedati riječ. Ja mogu sve u onome koji mi daje snagu. Onima koji su gospodina uzdaju, krila im rastu ko orlovima.
hode i ne more se, trče i ne sustaju. Haleluja, Oče, hvala ti na nadnaravnoj snazi koja je u mome životu. Gospodine, hvala ti na Duhu Svetome, koji će ojačati i jačava moje smrtno tijelo, upravo sada, u Isusovo ime. Amen. Počni to govoriti u svoj život, znaš šta, umor će se dignuti s tebe. Umor će se dignuti s tebe, zašto? Jer ono što kažeš, to će ti i biti. Haleluja! Amen. Slušajte me, ovo nije govorenje praznih riječi, jer Bog ti je rekao da to radiš. Čujte me, da nam je Bog rekao nešto teže da radimo, najvjerojatnije bi rekli, to je duhovno. Dalje, moraš postit, moraš molit, ne smiješ se probuditi u subotu, moraš ići spavat u nedjelju, svetkuj ovaj dan, kolje ovu živinu, pij krv, peni se na planinu, idi ovdje, sve to ljudi rade. I onda ti Bog kaže, govori, neću. Zašto neću? On ti je rekao da to radiš. Da je nešto teže, pa ne bi li to napravio, pa i da je teže, a Bog zna. Bog zna da je najteža stvar pokrenuti naša usta. I Bog kaže, hej, pokreni svoja usta. Pokreni svoja usta. Idemo dalje u pismu. Kaže ovako, kaže, zato je ne malaksao, naprotiv, ako se i raspada naš vanjski čovjek, čujte, šta ovdje piše, i raspada. Znate zašto je Isus liječio gubave? Zato što su se gubavi raspadali. To je ljudima bilo nemoguće. A Isus je došao, uzeo otpao mu je nosi, sad se malo šalim, ali mogao je to napraviti zato što je onom kojem je Petar odrezao uho, zalijepio uho nazad. I to ne sa super ljepilom, nego sa super nadnaravnom silom Božjom. Razumijete? Bog može spojiti što se raspalo. Ja ne znam gdje je tvoj brak, ja ne znam gdje je tvoja financijska situacija, ja ne znam gdje su tvoji odnosi, ja ne znam gdje su tvoja djeca, ako se raspada sve. Mi ne malaksavamo. Zašto? Zbog toga, i rečenica ti ide dalje, naš se unutarnji čovjek obnavlja iz dana u dan. Naša nam, sadašnja, ali kratkotrajna i mala nevolja, donosi izvanredno veliku i vječnu slavu. Pogledajte ovaj stih, nama. Kome? Ne svakome. Ne donosi slavu svakome. Neko se slomi u nevolji. I nikad se ne podigne. Ko se ne slomi u nevolji? Nama, 18. stih. Koji ne smjeramo na vidljivo, nego na nevidljivo. Jer je vidljivo prolazno, a nevidljivo je vječno. Ti se ne lome. Ti ne malaču. Ti imaju snagu nadvladati okolnosti. Vidljiv svijet stvoren je iz duhovne tkanine koja se naziva riječ živog Boga. Mnogima je to zastrto, no vjernici bi trebali imati pristup u ovu istinu. Riječ je vječna i ta riječ vlada nad naravnim okolnostima, ali ona mora biti izrečena. Riječ nije riječ dok se ne kaže. Dok nije izrečena, ona je misao. I ona nema silu dok ne postane riječ. Kada je izgovorena, ona poprima silu koja mijenja tvoje i moje okolnosti. To su ključ. Želiš li ključ za nadnaravno? Želiš li ključ za uspjeh? Želiš li ključ za mir u obitelji? Želiš li ključ za pozitivan život? To je ono što govoriš. Čuj me. Ono što kažeš, tako će ti biti. Ono što kažeš, tako će ti biti. I puno ću ponoviti put ovaj stih koji Isus rekao u Marku 11:3. Jer želim da to sjedne u vaše srce. Da to sjedne u vaše srce. Đavo nas želi prevariti. I prevari nas u tome. Zašto? Jer zna da naše riječi mogu okrenuti smjer. Tamo idu naša djeca, naši brakovi, naša nacija, naše financije, naše zdravlje. Mogu preokrenuti, da džavo kaže, ili ne govori ništa, ili ajde peće nisu. Ajde trabunje, ajde lupaj ruši. Ajde malo ogovaraj, ajde kritiziraj. Pa naravno imaš pravo svo kritizirati. Nemaš! Nemaš pravo kritizirati niti sebe, slušaj me. Isus je rekao, ne sudite da ne budete suđeni. Kritiziranje je suđenje.
Imaš pravo samo reći ono što je Bog rekao za tebe. Izvoli naći u Bibliji i onda ponavljaj to što je Bog rekao za tebe. A ja sam vidio da je Bog za svoju djecu rekao sve najbolje. Bog za svoju djecu govori sve najbolje. I ako pogledaš na osobu s lijeva i s desna, to je isto Božje dijete. I ako Bog govori za nju ili njega najbolje, onda ti moraš govoriti za nju ili njega najbolje. Briga me kako izgleda. Briga me šta radi. Znam ono što je Bog rekao. Ja ću to činiti. Ako radiš drugačije, tvoja bogoštovlje je isprazno. Mi se uvijek moramo držati riječi Božje. Čak i kada discipliniramo djecu, mi to moramo govoriti u okvirima riječi Božje. Slušaj me, sine. Bog je rekao, slušaj oca i majku da dugo živiš i da ti dobro bude na zemlji. Zato si u kazni, jer nisi to učinio. Ja te želim naučiti nešto. Kad uđem u konflikt možda, kad uđeš sa ženom ili mužem, hej ženo, Bog je rekao, podloži se svom mužu, kao glavi, izvoli se podloži. Mužu, ja te sad moram konfrontirati jer me nisi ljubio dovoljno. Na taj način ide konfrontacija, citiraj pismo. Citiraj pismo. Počni zvati ono što želiš vidjeti. Počni zvati ono. Mužu, pismo kaže, ljubite svoje žene, ljubi me. Niti jedan amen. Ja ne razumijem, možda, ok, pa ja ćemo do pomoći dok ne uđem. Ženo, nisi mi podložna, budi mi podložna. Amen. Aleluja. Aleluja. Nemoj raditi stvari po impulsu. Kako osjećaš u tom momentu? Govori i djeluj prema onome što vjeruješ. Duh vjere tako operira. Duh vjere nije ograničen okolnostima. Jer čuli ste što kaže Pavao? Mi ne gledamo na vidljivo, mi gledamo na nevidljivo. Jer ovo vidljivo je prolazno. Čuj me, možda te boli glava, sutra ćeš se probuditi, neće te boli glava. Zar će te to zaustaviti? Hej, nevidljivo je vječno. I kada uzimaš tkaninu nevidljivog svijeta koja je riječ Božja i staviš ju u ovaj svijet, ona kreira ono što ti želiš. O, samo Bog zna što je meni dobro. Nije istina. Pred tebe stavljam život i smrt, blagoslov ili prokletstvo. Život bira. Na tebi je dobro da ješ. Bog je odabrao. Što se Boga tiče, on bi spasio cijeli svijet i blagoslovio cijeli svijet, jer je Bog dobar Bog. Ali ti odabireš. Šta si odabrao? To si govorio i tako ti jeste. Bog želi promijeniti tvoju sudbinu. Možda su neke negativne situacije u tvojem životu upravo proizvod onoga što si izgovarao možda godinama. Ali danas ti možeš donijeti odluku i okrenuti, kako se kaže, vjetar u svoju korist. Haleluja! Hajde, kad sam ja bio u najgoroj tami, kad sam bio, drogirao se, sva što sam radio, znate, moje majice su vlasti govorili, pa nikad ništa od njega, znate što ona govorila? Sad se, nije bila tada na novo rođeni vjer. Ali u sebi imala vjeru za mene. I rekla je, sad trenutačno prolazi kroz neku fazu, ali izići će iz te faze. I bit će bolje. 10 godina je ona to govorila za mene. Jer je bilo ovako, Ja se sjećam kad sam se spasio i kad sam razgovarao koliko mi je baka baš upravo takvih izvještaja dao. Kad je došao pijan doma, ispovraćao se na tebi, pao mu nesvijest tamo. Joj, vidi njega, na šta liči. Moja majka kaže, ja ću ovo čistiti, bit će on dobar, on je dobar. Znate šta, pozitivno ispovjedanje moje majke je mene dovelo u spasenje. Čujte me vi koji imate lude tineđere, nemojte im govoriti da su ludi. Govorite im da su blagoslovljeni, govorite im da su podložni i poslušni, govorite im da jesu posvećeni jer ste vi sveti. Aleluja! To im govorite jer Božja riječ to kaže. Da su djeca posvećena sa roditeljima. Zašto bi morali prolaziti kroz lude tineđerske godine? Ne morate, čujte me, ne morate. Aleluja! Da li ti želiš vidjeti svoj život u pobjedi? Da li ti želiš vidjeti svoj život kako vladaš u životu? Amen. Ali slušaj me, vjera jeste upravo ta koja ti to daje, no problem je što nisi svoje usta priključio sa svojim srcem i željama. I onda nikada to ne vidiš.
Jeste se ikad zapitali kad počnete govoriti neke negativne stvari, kad se to dogodi, kad nešto, eto, znao sam da ćete to dogoditi. Pa normalno kad si pričam. Halo! To funkcionira u negativno. Koliko funkcionira u pozitivno? Dogodit će se ovo i ovo i onda, ja sam ti rekao da će se to dogoditi. A nego šta? Samo si surađivao s vragom. Nisi surađivao s Bogom. Bog izvodi na dobro. Čujte me, na dobro, a vrag uništava. Haleluja. Evo dalje, Jakov 1.26. Nekima nije ovo lako slušati, poslušaj do kraja. Ako tko umišlja da štuje Boga, a ne zauzdava svoga jezika, ponovit ću, ako tko umišlja, vidite kako postavlja Jakov ovo, ako si umisliš, zaštuješ Boga, si zabrinut malo. A ne zauzdava svoga jezika, što više vara, srce su lepi, ovo si pocrte, njegovo je bogoslužje bez ikakve vrijednosti. Ali Bože, ja postim, ja molim, ja idem u crkvu, ja dajem. Šta je svojim jezikom? Sve to možeš raditi i sve si izvrnut svojim jezikom. Sve možeš raditi i sve izvrnut jezikom. Kaže ti Jakov, bez ikakve vrijednosti, bez ikakve. Ja osobno, kada biram suradnike, ovim stihom filtriram suradnike. Ja ne želim u svojoj okolini ogovarače, negativiste. Ne želim ljudi koji ne mogu vidjeti pozitivne stvari. Ne želim. Ili ako se zatečem da ih imam, onda ih želim nužno i podhitno promijeniti. Za mene, sluga Boži, mora biti onaj koji će govoriti uvijek. Uvijek ono što Bog kaže. Slušajte me, neki od vas imate koncept proroka kao ono, Bog kaže ja ću te uništiti, Bog kaže ovo ja ono. Ej, stanite malo. Malo krive knjige čitate. Bacite knjige i počnite čitati Bibliju. Prestanite slušati propovjedi i čitajte Bibliju i družite se s nebeskim Ocem. Netko je rekao da je dobra namjera, super stvar, donese utjehu i mnogo problema, a da suosjećanje donosi nadnaravno rješenje. Suosjećanje može jedino doći od Oca. Kad se družiš s Ocem, on ti ulije ljubav za onoga, za onu, za njih, za koju nema šanse. To radi Bog. To je Božje djelo. Nikada neću postaviti osobu da služi koja nema posvećena usta. Posvećenje usta je povezano sa riječima koje govoriš. O tome Isus govorio. Isus je rekao, ne okalja čovjeka ono što ulazi u njega, već ono što izlazi iz njega. Papajte šta hoćete, ali pazite šta pričate. Ja bi to ovako na vrlo jednostavan način vam stavio. Svi tu i tamo sagrešimo. Ja ne govorim o tome da nikada ne smiješ reći. Ali postoje ljudi kojima je negativizam životni stil. Misle da kroz negativizam i negativnu kritiku će nešto postići. Bog ti kaže da nećeš. On kaže, takav oblik bogoštolja je ništavan pred Bogom. Ništavan. Ti možeš osjetiti pobožnost doma. Prema duhovnoj atmosferi. Uđeš u kuću i možeš čuti riječi koje su u zraku. Kako ti to možeš čuti? Vrlo jednostavno. Da sad imamo radio prijatelj ovdje, palimo ga, čuli bi stotine tisuća stanica da imamo neki veliki. Ovdje vrvi od riječi. Vrvi. Vrvi. Ti misliš da tvoj dom ne vrvi od riječi? O, da. Tamo gdje je ljubav, pozitivnost, hvaljenje Boga, ti uđeš u taj dom i ti kažeš, wow, ovdje je baš super. Zašto? Jer duh osjeća duh. Ti osjetiš to u domu. U neki dom uđeš i kažeš, ja se najređe ovdje ne vratim. Osjećaš tu nabrijanu, nabrušenu atmosferu. Osjećaš tu negativnu kritiku, osjećaš to u zraku i neugodno se osjećaš. Ako se ti neugodno osjećaš, šta misliš kako se Duh Sveti osjeća? Šta misliš kako se Duh Sveti osjeća?
Nema ga, tako je sad. Nema ga tamo. Duh Sveti se miče iz takve atmosfere. Pismo kaže, ne gasite duha, nego govori kako trebamo govoriti. Ali, ljudi rade sve religijske dužnosti, ali negativnim govorom pile granu na kojoj sjede. Pile granu, to je poput pile. Ali, čujte me, ti i ja posjedujemo kreativnu silu kojom kreiramo duhovnu atmosferu u našim domovima, u našim crkvama. Zašto? Mi kad propovjedamo, nekad kažemo recite ovo, objavite ovo. Ne zato da bi vas čuli da spavate ili ne spavate, već zato da bi kreirali atmosferu vjere. Znate zašto je propovjedanje bitno? Jer je to riječ koja kreira atmosferu vjere u vašim srcima i kreira je na ovom mjestu. Ako dođe, znate, ako dođe pritisak duhovni i ako sjetimo prisutnost zlih duhova u crkvi, šta? Šutimo i ignoriramo? Ne. I kažemo o Isusovo ime. U Isusovo ime. Isus Krist je gospodin na ovom mjestu. I ja objavljam gospodstvo Isusa Krista. Vi mislite da ja to u kući ne napravim? Oda. Oda. Ja vam kažem, vi ste dužni, pogotovo muževi, to učiniti u svojim kućama, kao svećenici svojih domova. U Isusovo ime. Svaka atmosfera negativizma, kritike, ogovaranja i svađe. Van! Duše Sveti dođe. Kreiraj duhovnu atmosferu svojim ustima. Mudre izreke 12.8. Znači, sad smo govorili o duhovnoj atmosferi. Pogledajte, sad ćemo govoriti o zdravlju. Zdravlje. Mudre izreke 12.8. Može 12.18, da. 12.18, pardon. Nesmotren govori kao da mačem probara. Neki kažu da su one stvari koje su izgovorene, gotovo u tvoje život negativne, jako teško iscijeljene. Lupiš se po prstu, po noktu, no kad pocrni, otpadne i naraste drugi. A kad ti netko kaže, to u srcu ostane godinama. I slušajte kako nas Bog zove kada govorimo na taj način da smo nesmotreni ljudi. Da nemamo kontrole nad sobom. Da smo bez kontrole. A jezik mudri, kažem, jezik mudri je iscijeljenje. O, kad pastor položi ruke na mene, onda će se dogoditi iscijeljenje. Pismo ti kaže da je govor koji govoriš u njemu postoji iscijeljujuća sila. U govoru tvoje zdravlje bit će jako upitno ne budeš li govorio zdravlje. Jezik je mudri iscijeljenje. Postoji jezik iscijeljenja. Znate šta to znači? Kao što postoji engleski jezik, kao što postoji ruski jezik, tako postoji i iscijeljujući jezik. Govor koji iscjeljuje, govor koji tješi, govor koji diže, govor koji zalječuje. I pismo nam naziva ljude koji tako žive da su mudri, a oni drugi nesmotreni i bez kontrole. Kakav ti želiš biti? Ja te pitam. Ja želim biti mudar, ne znam za tebe. Ja želim da moje riječi donose iscjeljenje. Ne zato samo što sam pastor, nego zato što sam dijete Božje. Haleluja! Jer je iscijelitelj u meni. I ja svojim riječima mogu donijeti iscijeljenje. Domagoj ima pritisak i dođe. Ja kažem, Domagoj, što je? Pastore, imam pritisak. Ja kažem, Domagoj, Bog je dobar Bog. Nemoj se brinuti tjeskobno ni zašto. Ja vjerujem da će ti Bog donijeti pobjedu u ovoj situaciji. Jezik je mudri iscijeljenje. Dođe Domagoj pod pritiskom je, pitam Domagoj kako si? Joj, nikako, a da znaš da sam ja nikako. Katastrofa! I znate šta se događa? Probijem ja njega, probijem on mene. Kako ti govoriš? Da li govoriš iscijeljenjem?
Hajde, kada dođe bolesna osoba pred mene, prva stvar koju ja u sebi pomislim, u ranama Hristovi ti si isti. Da se nasmijem i kažem za što se mogu pomoliti. I osoba kaže, imam ne znam, tumor na mozgu. Onda ja ne kažem, šta ću s tobom? Ne kažem, haleluja, ja vjerujem da Bog može. Jezik je mudrih iscijeljenja. Jezik je mudrih iscijeljenja. Da li govoriš iscijeljenja? Ovdje, čujte, jako je bitno vidjeti ovdje, da nam Bog ne kaže da razgovaramo o zdravlju. Neko kaže, ono najbitnije je zdravlje. Ne, ne, on govori, govori iscijeljenje. Ne govori o zdravlju, kak je lijepo biti zdrav. Ne. Bog ti kaže, govori rješenje. Govori ono što želiš vidjeti. Haleluja, Bog, vanu Isusovo ime. Izgovaraj zdravlje. Ne razgovaraj o zdravlju, već izgovaraj zdravlje. Jel možeš to prihvatiti? Jel možeš prihvatiti? Izgovarati zdravlje. U tom slučaju, saslušaj me. Ti možeš izliječiti tijelo, duh i dušu sebe i drugih ljudi koji su oko tebe. Ne smiješ odustati, naravno. Rimljanima poslanica, 12. poglavlje. Prvi i drugi stih. Zaklinjam vas, braćo, milosrđem Božim, da prinesete sebe kao žrtvu živu, svetu i ugodnu Bogu, kao svoje duhovno bogoštovanje. Nemojte se prilagođavati ovom svijetu, naprotiv. Preobličavajte se obnovom svoga uma da mognete očavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. I ovdje nam Bog daje poduku ili uputu da pazimo da se ne prilagođavamo ovom svijetu. I kad ljudi to shvate i pročitaju, onda počnu živjeti na drugačiji način. Bacat cigarete, alkohol, drogu i tako dalje. No mi se moramo zapitati da li je naš govor svjetovan govor. Jer ako je tvoj govor svjetovan govor, ti nisi govor prilagodio Bogu i ne možeš uočiti što je volja Božja. Slušajte me što je Izaija kaže u 6. poglavlju, 5. stiha. 5. stih kaže, jao meni, čovjek nečistih usana u narodu nečistih usana prebiva. On je svjestan nečistoće jezika svoje i naroda. I onda kaže, onda doletje seraf i dotače se moj usta i kaže, očišćena ti je krivica. Ti moraš skinuti osudu sa svojeg govora. Haleluja. Morajmo priznati poput Izaije proroka da živimo u narodu nečistih usana. Gdje psovka se čak ne okarakterizira kao psovka. Pa dobro, šta to sam samo ovako rekao? Hej, ljudi, mi moramo podići standarde. Ti moraš podići standard u svom životu. Puno više nego od onoga što jesi. Neki pastori govore na vrlo neprihvatljiv način, govoreći riječi koje ruše, a ne grade, mi ne smijemo to raditi. I sad ako to pastori govore, naravno da će onda i ljudi to govoriti. Haleluja. Kad kada se ljudi brinu? Zbog okolnosti, sutrašnjice, politike, zdravlje i svega ostalo. Što bi mi trebali? Biti poput njih, čitaš novine i kažeš, a joj, nema posla, financija nema, sve propada. Koliko puta čujem da kršćani to govore? Ali zašto mi govorimo ako to svijet govori? Bog ti kaže, ne prilagođavaj se ovome svijetu. Možeš reći nešto kao ovo. Ako te ne uspijem iz prve nagladati, nagladat ću te iz druge. Ako te ne uspijem iz druge, onda ću iz treće. Ako ne uspijem iz treće, onda ću te zaobići. Ako te ne mogu zaobići, ja ću te preskočiti. Ako te ne mogu preskočiti, ja ću proći ispred tebe. Ako ni to ne uspijem, proći ću kroz tebe, jer mogu sve onome koji mi daje snagu. Nema otkaza, nema odustajanja, na sve moguće naše ja ću proći. Amen. Razumijete? Nema... Nema toga! Vjernik je snažan, odlučan. Vjernik zna kuda ide. I religiozne ljude to nervira. Kad mi dođu ljudi opsjednuti religiozni duhom i kad mi počnem direktno govoriti, onda se ljute na mene. Znate zašto? Jer religiozni duh to ne voli. On ne voli autoritet u kojem stojiš.
On ne voli to, ali ti moraš podići autoritet i reći, hej, proći ću kroz tebe, jer je veći onaj koji je u meni nego onaj koji je u svijetu. Već je Isus koji je u meni nego vrag u ovome svijetu. Već je Duh Sveti u meni nego sav problem ovog svijeta. Kad i dolinom smrti mogu proći, zla se ne bojim. Jer ti si sa mnom. To je štap i palica tvoja. Utjeha su meni i trpezu predanom prostireš na očima dušmanima moje. Reinhard Bonnke je rekao, pogani prostiru stol svojim demonima, ali nama Bog prostire stol pred našim neprijateljima. Haleluja, to je ono što Bog radi. Tebi Bog prostire stol pred tvojim neprijateljima. Ko prostire stol? Bog! Amen. Haleluja, Bog prostire stol. Come on, počni govoriti to. O, ja se moram pobrinuti. Joj, Bože, prostri mi stol. Haleluja, ti prostireš stol. Ti ga daješ, ti me hraniš ispred, na očima i dušmanima moje. Baš ne vidiš šta to misli o meni. Ja znam da Bog moj. Haleluja, meni daje pobjedu. To jeste neprilagođavanje ovome svijetu. To jeste obnova uma o kojoj toliko puno govorimo. Obnova uma povezana je sa tvojim govorom. Što je u svijetu? Bolest, tuga, nemaština, slabost, mnogo negativnih stvari. A meni je Bog rekao, tebi je Bog rekao da je On u tebi veći od svega onoga što je u svijetu. Veći je onaj koji je u vama od onoga koji je u svijetu. Veći Isus u tebi od bolesti. Veći Isus u tebi od slabosti. Veći Isus u tebi od ovisnosti. Veći je Isus u tebi. Amen. To je ono što ti Isus poručuje. Haleluja. Znate što, planine će nestati pred tobom. Haleluja, planine će se topiti pred tobom. Jer ako ti svoja usta, haleluja, počneš otvarati božanski jakim oružjem, planine će nestajati. Ono što je nemoguće, postaće moguće. Jer sve je moguće onome koji vjeruje, a onaj koji vjeruje, govori. Amen. On ne šuti, on govori. Onaj koji vjeruje, govori ono što Bog kaže. Onaj koji vjeruje, ponavlja ono što Bog kaže. Koja je tvoje priznanje? Što priznaješ? Pobjedu ili poraz? Izreke 18.21. Život i smrt u vlasti su jeziku, a tko ga miluje, jede od plode njegova. Izreka 21.23. Tko čuva jezik svoj, čuva sebe od nevolje. Matej 11.37. Tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Marko 11.23. Zaista kažem vam, ako tko zapovjedi ovoj gori, digni se i baci u more i ne posumnja u srcu svome, nego uzvjeruje da će se dogoditi ono što me ali bit će mu što kaže. Kaže Isus. Haleluja. Koje je tvoje priznanje? Koje je tvoje priznanje? Što priznaješ kao vjerodostojnu misao u tvome životu? Da li priznaješ ove stvari koje Bog kaže ili one koje vrag kaže? Hebrejima 4.4. Isus ti kaže, riječ Božja ti kaže, budući da imamo uzvišena velikog svećenika Isusa, Sina Božjega, koji je prošao kroz nebesa, držimo se čvrsto vjere koju ispovjedamo. Engleski prijevod kaže, držimo se čvrsto našega priznanja. Držimo se čvrsto. Grčki tekst nam otkriva malo više. I on kaže, držimo se čvrsto govorenja jedne te iste stvari. Čujte, to je grčki tekst. Držimo se čvrsto govorenja jedne te iste stvari. Nemoj malaksati. Ako prvi put, prvi dan ide, drugi dan ide, i onda kažeš treći dan, ma nema smisla ovo govoriti. Pismo ti kaže, ne odustaj, ne malakši, drži se čvrsto govorenja jedne te iste stvari, dok ju ne vidiš ostvareno u tvome životu. To je ono što ti Bog kaže. Čvrsto se drži, haleluja. Čovjek će dobiti ono što kaže. Jer je Isus učinio za nas, prošavši kroz nebesa, kako bi ovo načelo postalo dostupno svima nama. On nam je otvorio nebo u svojstvu velikog svećenika. Isus stoji pred Ocem. Kakav materijal šalješ gore? Da li će ono što kažeš Isusu, to jest pred Isusom, Isus reći gore u nebeskoj sudnici, amen za to, ili ajme, meni što priča? Čujte me, tako to izgleda
zamislite, samo malo se zamislite, nebesku sudnicu. Bog Otac sjedi na tronu u nebeskoj sudnici kao sudac svega. Isus je naš zastupnik, pismo kaže, a đavo je naš tužitelj. I sad ti kreneš govoriti stvari, tvoje riječi doću gore. I šta Isus uzima? Doće đavo te napadne bolešću i ti kažeš, da Bože, zašto si to dozvolio? Isus kaže, hej, ja ne mogu ništa svoj. Ili kad kreneš u Kristovom imenu i u ranama, ja sam istine. I onda Isus uzme te riječi i kaže, oče, ja tvrdim, on je moj. Ja sad zastupam za njega. Nema đavo pravo na njegovo zdravlje. Šalje do nje iscijeljenje. I Otac kaže, da, to je istina. Đavo proba reći, šuti, ide dalje. Tvoje riječi te opravdavaju ili osuđuju pred nebeskom sudnicom, pred nebeskim sucem. Bog ti želi pomoći, ali će ti pomoći sukladno onome što govoriš. Sukladno onome što govoriš. Prvi stih koji smo rekli, tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Haleluja. Isus nije rekao da će nam biti na temelju onoga što vjerujemo u sebi, već na temelju onoga što kažemo ili se pokrenemo u vjeri. Kad kada naša djela također mogu govoriti, iako usne šute. No jako je bitno da kada i progovoriš, tvoj govor bude usklađen sa onime što vjeruješ i što govoriš. Jako je to bitno. Riječi čine tri stvari u tvome životu. Prva stvar, riječi koje govoriš ustanovljuju tvoj identitet. Ako govoriš ispravne riječi, tvoje je bogoštovlje priznato pred Bogom i ti si vjernik. Ako govoriš krive riječi, ti si nevjernik. Druga stvar, riječi postavljaju granice tvoga života. Nećeš otići dalje od onoga što govoriš. One će te ograničiti. Treća stvar, riječi koje govoriš utječu na tvoj duh. A iz duha izvire život. 1. Timoteju 6.12. Pavao nam poručuje i kaže, bij plemenitu bitku vjere. Nikad nemoj odustati. Čak i kada se crni, čini sve da je crno i negativno, nikad nemoj odustati. Ljudi kažu, moli se za mene, napravi umjesto mene ovo ili ono, daj, moli da moj muž postane pametan, ne mogu ja voditi tvoje bitke. Ono što ja mogu te podučiti. A ti počni voditi bitke koje ti je Bog dao da vodiš. Ti možeš voditi svoje bitke, a ne možeš voditi moje bitke. Ja moram svoje bitke voditi. Ja te mogu podučiti, ja mogu moliti za tebe da u bitci budeš snažan, ali ono što jeste, ti svojim riječima se pozicioniraš na to hoćeš li pobjediti ili ne. U toj bitci vjere riječi su iznimno važne. Nikada nećeš ostvariti nešto što je veće od riječi koje izgovaraš. Nećeš dobiti ono što nadilazi tvoje riječi. Nećeš moći dobiti. Haleluja, što želiš vidjeti u svojem životu? Što želiš vidjeti? Čujte, ovo učenje vjere jeste iznimno jako napadano od religioznih krugova. Religiozni duh mrzi ovo učenje. Znate zašto? Jer je ovo rješenje. Ovo je rješenje. Nemojte dozvoliti da vam negativizam uništi blagoslov. Nemojte vam dozvoliti da vam đavolovo proklinjanje uzme blagoslov. I da na kraju krajeva sami sebe progunete kroz vlastiti govor. Dalje, ono što vam želim reći, ako ste činili krive stvari, vrijeme je da se pokajete. Vrijeme je da tražite od Gospodina oproštenje. Vrijeme je da kažete, oče, ja te molim oprosti. Oprosti, Isus je rekao, za svaku nekorisnu riječ bit ćemo suđeni. Bolje da je danas sud došao, u smislu potvrde, ok, krivo sam govorio, tražimo oproštenje. Pokaj se. I onda počni. Uzmi tamo jednu knjižicu koja se zove riječi, košta 10 kuna. Ako nemaš novaca, Marina će ti dati to. Može Marina. Samo kažete, nemam novaca, dobit ćeš to. Uzmi tu knjigu. Čitaju
jedan put tjedno, dok ne promijeniš svoje gledanje. Odbaci sve sa strane i fokusiraj se na svoje riječi. Jer u život je smrt, u vlasti su jezik. Ja vam kažem, braću i sestre, ako to počnete činiti, da će mnogi probati doći u vaš život. Zar vi mislite da ja činim drugačije? Istu stvar činim. Kad se sočim sa negativnim, kad se sočim sa protivnikom, ja ću odmijeniti. Prva stvar, ja nikada na Golijata ne jurišam zatvorenih usta. Ja Golijatu kažem, danas ćete moj Bog meni predati. I danas će tvoja glava biti hrana ptica. To je David govorio Golijatu. Bog ne želi da govoriš bilo što drugo. Ne idi u bitku zatvorenih usta. Idi u bitku otvorenih usta. O, to mi se tako čini prejednostavno. Bog zna. Bog zna. Danas sam vam dao neke načela. Nadam se da sam mnoge od vas uspio uvjeriti i razuvjeriti na nekim stvari. I nadam se da razumijete opasnost negativnog govora. Znate, sjedim u uredu, sad prije službe, i čujem kako muž negativno govori o svojoj ženi, misli si. Danas ćeš čuti. Nadam se da je čuo. Možemo se ostati zajedno. Aleluja. Vrijeme je za najbolji dio službe. Približite se Bogu, oduprite se đavolu, pa će pobjeći od vas. Približite se Bogu i On će se približiti vama. Najbolji način približavanja Bogu je kroz pokajanje. Najbolji način. Sad ste u najboljem dijelu službe. Ako ste prospavali cijelu službu, sad otvorite uši. Ovi narednih dvije minute bit će najbitniji dio službe. Haleluja. Ako si čuo ovu riječ i znaš, ok, pričala sam svašta. Nisam vladala nad svojim ustama. I od sada si vidjela da je ovakav način kriv. I da trebaš promijeniti govor kako bi promijenio svijet. Ja te sada pozivam da zajedno sa mnom moliš ovo. Možemo svi zajedno zažmiriti. Haleluja. Možeš ponoviti zajedno sa mnom. Nebeski oče. Nebeski oče. Ja vidim. Što govorim. Što govorim. I prepoznajem. I prepoznajem. Da je to krivo u tvojim očima. Da je to krivo u tvojim očima. Ti si me pozvao. Govoriti život. I zdravlje. I zdravlje. A ja to nisam govorio. Ti si me pozvao. Govoriti rješenje. A ja to nisam činio. Ja te molim sada, Oče. Da mi oprostiš. Taj grijeh. I da me očistiš od tog grijeha. Ja te molim, Oče. Stavi stražu na moja usta. Da ne sagriješim protiv tebe. I molim te, Oče. Daj mi milost. Da kad dođe idući izazov, mogu odgovoriti kako si ti mene naučio. Oče, oprosti mi. Ja sada primam. Očišćenje od grijeha. Hvala ti na krvi Isusa Krista. Koja sada čisti. Moju savjest. Moj govor. Moja usta. Moj jezik. Od poganštine. I ja zapovjedam. Svakoj poganštini. Negativnosti. Da odlazi iz mene. Ne dam ti vraže mjesta. Ne dam ti vraže mjesta. Ja ne
želim biti tvoja usta. Ja ne želim biti tvoja usta. Bože Oče. Bože Oče. Ja želim biti tvoja usta. Ja želim biti tvoja usta. Želim govoriti. Želim govoriti. Ono što ti kažeš. Ono što ti kažeš. Želim ponavljati. Želim ponavljati. Ono što ti govoriš. Ono što ti govoriš. I Oče, molim te. I Oče, molim te. Daj mi postojanost. Da ustrajem unatoč. Da ustrajem unatoč. Pritiscima i problemima. Pritiscima i problemima. U Isusovo ime. U Isusovo ime. Duše sveti. Duše sveti. Ispuni moja usta. Ispuni moja usta. Samim sobom. Samim sobom. Ispuni me sada. Ispuni me sada. Sad udahnite duboko. Počnete govoriti u jezici. To je najbolji način da prosto zupe i počne teći kako sve na normalno. Ako ne govoriš u jezici, ali možete govoriti hvala ti Isuse što činiš, što možeš. Hvala ti Isuse što te vraćaš. Hvala ti Isuse što si mi dao u boru. Zahvaljujem na to što si mi dao za vas. Što Boga za sve sve sve. Thank you.